multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Evo, zaista želim da iskažem posebno zadovoljstvo što sam danas ovdje ispred manastira Podvrh, odakle krećemo sa jednom impresivnom investicijom koja će promijeniti Bijelo Polje, promijeniti ovaj kraj, ali promijeniti i Crnu Goru. U uvodnom izlaganju smo čuli šta će ova investicija značiti za građane Bistrice, šta će značiti za valorizaciju prirodnog dobra Crne Gore kao što je Đalavića pećina, a ja želim da se oslanjajući na takvu procjenu kažem da će vlada uraditi sve da u rokovima koji su definisani ugovorom koji je potpisan prije par minuta sve realizuje. Dakle, ovo je projekat žičare od manastira Podvrh do Đalovića pećine, dužine kilometar i 700 metara, najmodernije žičare, rekao bih gondole, koja će, vjerujem, prevoziti veliki broj turista i na taj način potpuniti turističku ponudu ovog kraja Bijelog Polja i Crne Gore. Čitav posao treba da bude završen za 18 mjeseci i vjerujem da ćemo sa renomiranom italijanskom kompanijom koja je i izvođač i projektant uspjeti da u ugovornom roku ovaj posao završimo. U međuvremenu smo već stvorili pretpostavke da radimo na putu do manastira Podvrh od Bistrice. Ugovoreni su poslovi, ugovoreni su radovi, izabrani izvođač. Ostalo nam je još samo malo posla da riješimo nekoliko pitanja eksproprijacije. Opština je obezbijedila ta sredstva, ona su na poslovnom računu i vjerujem da možemo u najkraćem roku za 10, 15, možda 20 dana uvesti izvođača radova u posao na gradnji puta do ovog mjesta. Vidite da ono što obećamo to i uradimo. Početkom mandata ove vlade rekao sam da ćemo biti snažno fokusirani na sjever, da to neće biti naše ekonomske politike i opredeljenja, nego će to biti naše konkretne akcije. Nećemo dozvoliti da prirodni resursi Bijeloga Polja i cijeloga sjevera budu zapostavljeni, da odavde ljudi odlaze da bi bolje živjeli, nego da ovaj potencijal, a on je 55% ukupnog potencijala Crne Gore, bude valorizovan na najkvalitetniji način za dobro građana ovoga kraja, ali i za dobro Crne Gore. Istovremeno smo danas potpisali i ugovor o projektovanju i postavljanju žičare na Cmiljači. To je također vrijedan projekat, jedna od najvrijednijih nakon autoputa koje realizuje crnogorska vlada kad je u pitanju zimski turizam i razvoj sjevera koji obuhvata nekoliko opština. To je također investicija vrijednosti od 12 miliona, ova od 4 miliona. Tamo se već sprovode aktivnosti na putu Ravna Rijeka, Jasikovac, Smiljača i vjerujemo da ćemo do 2020. godine biti u prilici da i ovaj prostor ovdje, a i planinu Bjelasicu koristimo u ekonomske i razvojne svrhe, da će one produkovati, odnosno otvoriti više hiljada radnih mjesta i da ćemo onda na ovom prostoru ovdje konačno bolje živjeti. U kontekstu čitave ove razvojne priče u Bijelom Polju i na sjeveru, želim još jednom da saopštim važnost gradnje autoputa i njegovog završetka u 2019. godini, jer će i ovaj prostor ovdje, prostor Bistrice i Đalovića pećine, biti otvoren ne samo sa ovog kraja Bijelopoljskog i Bistričkog, nego vjerujem i sa Koritske visoravni. Prije neki dan sam bio na Koritskoj visoravni i vidio kakve su to neviđene mogućnosti, razvojne mogućnosti toga kraja koji će se povezati sa turističkom ponudom Đalovića pećine. Završavam sa tim da vlada snažno radi na ovim razvojnim pitanjima, ovo više nijesu priče, kao što vidite ovo su konkretne akcije, vjerujem da će naš sljedeći dolazak ovdje biti obilježen i jasnom slikom projekta kojeg smo realizovali i kojem ćemo se svi radovati. Projekta koji će mijenjati Crnu Goru, mijenjati ovaj kraj i donijeti novi kvalitet života na sjeveru, a posebno u Bijelom Polju. Mislim da je ovo istorijski dan za Bijelo Polje, kada potpisivanjem ova dva ugovora za žičaru, a žičara je srce ova dva projekta, da podsjetim,
dokazano da smo mi već duboko ušli u realizaciju ova dva projekta, kapitalna projekta za Bijelo polje, i mislim da će ova dva kapitalna projekta za Bijelo polje, Đalovića pećina i ski centar Bjelasica, potpuno promijeniti sliku Bijelog polja, da će generisati nova radna mjesta, dinamizirati razvoj Bijelog polja, da će se Bijelo polje dolaziti i spasiti s tim mladim dostavom. Koristim priliku da se posebno zahvalim vladi Crne Gore, gospodinu premijeru Markoviću, što su za realizaciju ovih projekata ovako brzu i kvalitetnu, i siguran sam da ćemo mi ovdje za 18 mjeseci se ponovo sastaviti i pustiti makar dio ovih projekata 2020. godine, a sve u cilju dobrobiti života svih građana Bijelog polja. Italijanska kompanija Lenker je proizvođač opreme i glavni projektant u važnom srcu ovog sistema, međutim čitavom ugovoru učestvuje u našoj velikoj zadovoljstvu u predvrstu crnogorskih kompanija koje se tako bave i projektovanjem i izvođenjem. Između njih, samo neki od njih su projektantske kuće, izvođačke kuće, mislim da je nosilac konzorcijuma dvorcu, mislim da jeste preduzeće Novi Volvox, dakle uključeno je preduzeće Eminent, uključeno je preduzeće Arhijen kao projektač, dakle ima jako puno crnogorskih preduzeća i debeli dio tih para će ostati izvođen.